Dobar dan ja sam ovdje dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o narcisoidnim majkama. Naime, to me dosta nekako mi se čini da je to nepresušna tema, dosta me to pitate bez obzira što smo već pričali o tome. A, tako da idemo malo još znači, neke karakteristike narcisoidnih majki. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu. A, hvala vam što me pratite. A, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal i hvala vam što slušate reklame. A, možete me pratiti na Patreonu. A, zahvalna sam vam za svaku donaciju. A ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Znači, narcisoidne majke... A, Mislim da je to nepresušna tema zato što nekako svi mi očekujemo da je majka nepresušni izvor bezuvjetne ljubavi jer u biti to je ono što majke jesu. I stravična spoznaja jest kada jest kada vi vidite da vaša majka to nije. Jer ako nas neko fakat ono mora voljeti to je to je vita kaže you must love me znači uistinu, ako nas neko stvarno mora voljeti i ako nas neko ako je neko je baš ajmo reći po defaultu nas treba voljeti to su majke nažalost uh, narcisoidni poremećaj ličnosti je um, takav da su to ljudi nesposobni za ljubav i samim tim znači i te majke nisu sposobne za ljubav znači kakve su one ta dinamika znači taj njihove značajke najviše dolaze do izražaja u odnosu sa kćerima valjda je to zato što se radi o istom spolu i tu te kćeri istinski pate istinski pate i zapravo su nerijetko dovedene do ludila jer iš kako vrijeme ide ta situacija je sve gora e, zato što e, nema načina kako se postaviti sa tim majkama znači jedne majke e, one, su, one moraju biti u centru pažnje one će uvijek znači svaki razgovor će biti o njima Znači, vi pokušate znači, njima nešto reći. Recimo, čak se pokušate nešto potužiti. Oj, grozno mi je bilo na poslu ili slično. Ta osoba će jednostavno ukrenuti razgovor. Je, je, vjerujem da ti je teško, ali znaš, ja kad sam radila, to je bilo mnogo gore. Jel? Znači, jednostavno, Uvijek će sva pažnja, znači oni kao vampiri sišu svu pažnju sebi i vi zapravo nikad se nećete uz tu osobu osjećati bitnima. Jer u, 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 u mikrokozmosu te osobe, te narcisidne majke, vi zapravo i niste bitni. Bitni ste samo u toliko ukoliko zadovoljavate njezine potrebe i tu prestaje znači nakon toga i prestaje znači svaka svaki značaj koji vi imate i, i zato je ovo problematičan odnos znači kada tak čer ode od majke i odluči živjeti znači svoj neovisan život znači to je trenutak kada ta majka ako nema alternativni izvor jednostavno dovodi tu kćer do ludila znači izazivaće osjećaj krivnje i zapravo izazove onaj osjećaj e, da je tak čer njoj dužna i nikad to ne može odplatiti. Znate, znači, šta time želim reći? Sa narci, se majka majkama nema onog, ok, majko, reci šta sam dužna, da mi to riješimo. Na jedan direktan, na jedno tako direktno pitanje nema direktnog odgovora. Znači, vi da tu osobu pitate na taj način, znači ta majka će jednostavno okrenuti temu, izazvati dramu, ja, ne znam, vjerojatno će napravi scenu tipu jao kako razgovaraš, ja sam te rodila, ja sam te odgojila, ja sam se žrtvovala za tebe, ali vam neće reći, jel, šta ste joj dužni. Jer e, kroz život e, vi ste se sigurno, nažalost, e, i tekako naplaćali šta pažnjom, šta emotivnom angažiranošću, šta, šta i materijalno, vjerojatno, e, ste se i tekako odužili toj osobi. Međutim, e, tu nema kraja. I ta osoba i tekako zna da ste vi preplatili ako uopće možemo razgovarati o tim kategorijama. Ali i tekako zna da ste vi to preplatili i zato izbjegava svaki direktan odgovor. Mislim, da ne spominjem kako je jezivo razgovarati o roditeljskim odnosima u ovim knjigovostvenim terminima, ali nažalost... Ako vam je majka narcis, vi ste prisiljeni. Zapravo ona vas primora znači, na razmišljanje u tim kategorijama majka način će se uvijek natjecati sa kćeri i uvijek će znači svako kćerino dostignuće e, podcijeniti na način da će uvijek ona imati nešto bolje i uvijek će ona biti bolja Tamani da je kćer ne znam pjeva u milanskoj skali e, to će biti zato što je, je potomak te fantastične majke razumijete tako da e, nema tu, e, tu nema srednog završetka znači, tamani da ste mnogo bolji vrlo vjerojatno jeste sve je to njezina zasluga i tu tu je bolje uopće ne ulaziti u nikakve polemike, jer, jer nema kraja. Vi znajte koja je vaša vrijednost, a nek ta narcisoidna majka misli i prezentira narativ koji god želi. Jer to, to ne možete spriječiti. Znate ono, kad ne možete promijeniti problem, vi možete promijeniti svoj stav prema problemu. A nek je vaš stav prema toj osobi, šta ti mogu? Ok, okay. nek je tako. Razumijete? E, e, problem e, narcisidnih majke je što su sklone kontroli One manipuliraju, one, znači, one koriste gaslighting Znači one nikad neće priznati odgovornost za neke svoje postupke I čak će poricati da su se realne stvari dogodile I to će najčešće biti u onom smislu e, da One nikad neće priznati da zapravo nisu bile tu da zaštite svoju djecu, svoje kćeri. Nažalost, mnoge kćeri narcisoidnih majki u odrasloj dobi shvate koliko njih te majke nisu zaštitile. Znači, tu govorimo o bazičnoj o bazičnom roditeljstvu. Znači tu pričamo o tome, ne znam, o stavljanju djece same i slično. Jel? Te majke će obično govoriti, ne znam, i čak i da ih konfrontirate s tim, ne znam, da im kažete, majko, zašto nikad ručak nije bio na stolu, ona će jednostavno reći, ti se ne sjećaš dobro, u ostalom bilo je to drugčije vrijeme. Znači, znači tu govorimo o bazičnim zadacima roditelja koje narsisidna majka zapravo ne ispuni i ja kažem u jednom času možda ne bi bilo to toliko teško za koliko je teško za prihvatiti ona druga dimenzija da uh, u kasnijem životnim periodima, ta majka to nikad neće priznati niti će preuzeti odgovornost za, za, za stvari za koje je itekako odgovorna. Tako da vi tu ako uđete u tu bitku morate znati da je to unaprijed izgubljena bitka. Nema s njima sretnog, nema s njima konsenzusa. Nema. dalji problem je što kako smo rekli znači e, narcisi nisu sposobni za ljubav i samim tim znači ta majka nema bezuvjetnu ljubav spram svoje djece tako da Kčeri narcisoidnih majki su od rane dobi naučene da trebaju ispunjavati želje znači, tih majki kako bi dobile neku ideju ljubavi i zapravo to postane vid programiranja i nerijetko znači, one izrastu u žene koje ne znaju nego ugađati drugima, što će neminovno rezultirati u toksičnom odnosu. Jer pazite, svi odnosi trebaju biti simetrični. Šta je asimetrija u odnosu? Asimetrija u odnosu je ja tebi stalno ugađam, ti meni nikad. Ja imam neku potrebu, ti je nećeš zadovoljiti. A ja sve tvoje potrebe zadovoljavam. To je, a to, to je toksični odnos jer je apsolutno asimetričan. Nema reciprociteta. Međutim, zarazumijeti je znači, da se ove osobe tako ponašaju jer su tako naučene. Znači, naučene da se ljubav zapravo mora zaslužiti i nikad ne dolazi bez cijene. I tako se završi u toksičnom odnosu. Tako da ja naravno sad ne želim prebacivati krinju na nikoga. Želim da se razumijemo gdje je odgovornost. Međutim, kada znamo ovo naša odgovornost je riješiti to sami sa sobom jer naša odgovornost prema sebi samima je ne ulaziti u toksične odnose i naša odgovornost prema sebi samima je voditi autentičan život šta time želim reći stravično je ako ste iz toksične obitelji stravično je ako ste e, iz, iz, iz obitelji sa roditeljima narcisa najstravičnije je kada vam je majka narcis međutim ako to znate gledajte to kao da ste sebe stavili u poziciju apsolutne prednosti jer, jer to znate znate s kim imate posla znate šta je to vama učinilo i znate što to na sebi, čemu se trebate posvetiti kako biste počeli voditi jedan bogati, i autentičan život koji je vaš. A kad vjerujete životu, vjerujte mi, život vas čuva. A to je ono što vam ja želim. Da vjerujete životu, da upoznate sebe i da zavolite sebe. Znate zašto? Jer ste super. Evo, hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Odslušajte reklame, pošaljite mi mail, ostavite komentar. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!